Sarativi, izvinite zbog buke u pozadini, neću editovati ovaj video i sada ću izvući pet pobitnika za reklamu i da koga izvučem, ko budu pet pobitnika, molim vas da se ne ljutite. Tako da, oj, možemo krenuti. Miša, miša, izvlačim ovaj papirić. Prva pobitnica je Cute LPS Sweet Emma TM. Znači, ona je prva pobjednica, čestitam. Druga pobjednica ili pobjednik je DLPS Ema. Treći pobjednik ili pobjednica je Milica, čestitam. Četvrta pobjednica ili pobjednik je Nađa Nikčević. I zadnja pobjednica ili pobjednik je... Još ću malo da mišem. Ne znam jesam li prikazala sad ili ne, nemam pojma. LPS Crazy Sara TV. I sad ću da nabrojim sve pobjednike. I pokažem. Prva je Cute LPS Sweet Emma TM. Druga je DLPS Ema. Treća je Milica. Četvrta je Nađa Nikčević. I peta je LPS Crazy Sara TV. Znači, to su pet pobjednica. Izvinite zbog punjača. To su pet pobjednica. Tako da nema ljutnje. I sada slede reklame za njih. Pa krenimo. Prva pobjednica je Cute LPS Sweet Ema. I veliki pozdrav za nju i obavezno like, subscribe, komentar, njene vide. Znači, obavezno like, subscribe i komentarišite naravno vide jer su super. Pa možemo krenuti na drugog pobjednika. Druga pobjednica je DLPS Ema, obavezno subscribe i like njene vide. I naravno komentarišite jer su svi super. Treća pobjednica je Milica. Obavezno subscribe i komentarišite i lajkujte joj sve moguće videe. Treća pobjednica je Nađa Nikčević. Obavezno je sub. Pošto ona nema videe, samo ću reći obavezno je sub. Jer je super. I zadnja pobjednica je LPS Crazy Sara TV. I nju obavezno like i subscribe i subte se obavno na njezin kanal jer ima savršene videe. Pa dobro, to su bile sve reklame i čestitam svim pobjednicima. I nemojte da se ljutite što niste pobjedili jer to nema veze. I to je to, volim vas, ćao!